Vaša Milano. Mi se ispričavamo što ste se morali nervirati, žicirati, ali dao Bog da se vi nervirate, žicirate, a da mi donesemo uvijek medalju doma. A gdje je sad ono? Hvala vam od sveg srca u ime cijele ekipe na predivnih, koliko smo bili danas zajedno? Previše. Hvala vam, živjeli i evo, mi se nadamo da ovo nije zadnji doček. Mi smo jučer malo proslavili ovu medalju. Imamo vjerojatno novu himnu, a ona ide ovako. Željko Musa, Željko Musa, zabio je zadnji gol. Svi, svi na tome zbog tebe. Željko Musa, Željko Musa. Prvo zločaj s nama.